sklopu aktivnosti koje se održavaju u Međusu Islamske zajednice Bihać održana je i tribina, a predavač je bio Muderis Nezim Efendija Halilović. Ovom tribinom završen je ovogodišnji serijal koji se održavao svakog mjeseca u gradskoj džamiji u Bihaću. Svakog mjeseca tribinama prisustuje veliki broj džematlija, a posebna posjećenost je bila i na ovom predavanju. Naziv ovomjesečne tribine je Boj se Allaha, ma gdje bio, a tema je inspirisana hadisom Božeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kojeg prenosi Ebu Zer el-Gifari. Mi vjerujem da ćemo inspirisani sa onim što će nam govoriti večeras, ako Boga, mijenjati određene postupke u našim životima. I svakako to će biti svojevrsni podsjetnik na junske dane otpora iz 92. godine, te isto tako i na manifestaciju do točka Dolino nikad ne zaboravi, koje se obilježavaju u mjesecu jun. Svakako da je Muderis Efendija Halilović kao osoba koja je dala i nemjerljiv doprinos u odbranbenom oslobodilačkom ratu prava osoba koja može uputiti adekvatne poruke. Mislim da je ovo vrlo važna tema u ovom našem vremenu na neki način raspamećivanja naših Bošnjaka od strane društvenih mreža, na neki način da se malo ohrabrimo, da istaknemo sve ono što je pozitivno. Ima mnogo pozitivnog u našem narodu, a Krajina je zaista fino mjesto, pogodno mjesto i vrijeme da govorimo o tome. Muderis je na predavanju kazao da je važno da se govori o jedinstvu Bošnjaka, ističući da bi trebali više ulagati na putu ujedinjenja Bošnjaka. Kazao je da je siguran da će Bošnjaci zbiti safove, počevši od onih u džamijama, tako i u svakom segmentu društva.